E gdje se sad tačno nalazim, ne znam vam, djeco, nije ja reći, ali evo, pokušat ću da otkrijem. Naime, u pitanju jedno od naselja u blizini Zavidovića, dakle, pripada Zavidovićkoj opštini. Evo ovdje jedan spomenik poginulim borcima iz zadnjeg rata, pa će ovdje pisati, evo, piše mjesna zajednica Rujnica. Znači, nalazim se u naselju koje se zove Rujnica. I ovdje je spisak svih poginulih boraca, šehida u posljednjem ratu. A inače, prelijepo selo, pogledajte koliko prirode ovdje, zelenila, šuma, svega. Vidimo ovdje u ovome haremu jednu zanimljivu džamiju, staru, na prvi pogled, pa ću ja prići tamo da je snimim, naravno, malo, da vidimo kako to izgleda. Evo ga, ovdje vidim da je rekonstrukcija stare Rujničke džamije urađena 2022. godine. Ovdje su neki tarihi, zapisi i mezarje sa vrlo starim nišanima. Ima ih prilično dosta. E šta ovdje piše? Proglašenjem džamije i harema kulturno-nacionalnim spomenikom zabranjuje se izgradnja nagrobnih spomenika osim postavljanja nišana. E, ne znam, vidite li vi, piše džamije bez i, proglašenjem džamije. E, prići ćemo dole ovim popločanim putem. Pogledajte kako je lijepo popločan ovim prirodnim kamenom. Evo tu vrlo starih mezara. Pogledajte ovaj ovdje. Orijentisan je nekako drugačije, neprirodno, a i mali je, znači saranjeno neko malo dijete tu. Vidim, ima njih još takvih tamo. I orijentacija, znači, ovih nišana nije jednaka svugdje. A vidite, ja mislim da bi to trebalo ići istok zapad, da glava umrlog ide prema istoku, ali eto, možda griješim, nisam siguran. I vidim ovdje da ima različite orijentisani. I dole ispod vidim i novu džamiju, a ovo bi trebala biti stara džamija, ovdje na broj 130, rekonstruisana tako da izgleda kao nova. Da li je otvorena? Nije, zaključana je, pa neću moći ući unutra. A vidite gore kako je napravljena, poput onih starih kuća, znači sa ovim ukošenim drvenim gredama, između ciglama. A ono što ja zaključujem ovako gledajući, da su ove cigle izmijenjene. Da li je drvo mijenjano, ne znam, ali prilikom rekonstrukcije, znači cigle su najvjerovatnije promijenjene. Nadam se da ću moći bar malo uvirti unutar džamije, da vidimo. Evo, kao ovo je jedan predulaz u džamiju. Ovamo bi trebao biti glavni dio, ali ga nećemo vidjeti jer su tu naučene zavjese. Nažalost, ovdje možda mognemo da vidimo. Da. Evo, znači glavni dio džamije, kako izgleda prelijepo. Stvarno super. Interesantno da ova džamija ima prozore, vidite, sa svih strana, da bi bila osvjetljena jer je građena poput obične kuće. Ništa drugačije. Evo još malo unutrašnjosti. Super. Lijepo stvarno izgleda unutra. Nisam uspio ući, ali evo, bar sam malo uspio da vam pokažem kako izgleda njena unutrašnjost. Do ove nove džamije neću silazit, nema potrebe. Ova stara je mnogo interesantnija. Dole je vakufska kuća, vjerovatno, u koju bi trebao biti smješten
imamo ove džamije. Gledajte kako lijepo. Kako lijepa klupa. Sa ovom nadstrešnicom. Ah, kako izgleda sve to. Okolo. Znači Rujnica, selo Rujnica.